uvijek se ističu oni predmeti u kojima smo dovršili postupak i utvrdili da je došlo do povrede. Međutim, činjenica da ima preko 300 i nešto predmeta u kojima je donesena odluka o nepokretanju postupka. I ti predmeti su podjednako važni. Čak je zakon i zamislio da jedina situacija kad povjerenstvo kao tijelo mora pokrenuti postupak, dakle jedina situacija kad mora, u svim ostalim slučajevima može, ako smatra da ima dovoljno pravnih osnova za to, je kada to dužnosnik sam zatraži. Htjelo se reći, ovim zakonom se ne progoni, ne istražuje se moguće počinjenje kaznenih djela kao što to naši građani vrlo često misle, pa nas doživljavaju kao mlađeg brata državnog odvjetništva i USKOK-a. Nije u tome stvar. Biti je u izgradnji integriteta, vjerodostojnosti, povjerenja građana u tijela javne vlasti i u dužnosnike. Pa je moje mišljenje uvijek bilo, i dan danas to tvrdim, ovaj zakon, nadležnosti povjerenstva prije svega idu samim političarima u prilog, samo što nažalost kod nas svijest nije takva da političari sami to prepoznaju.